sedmice, rano ujutro, sunce još ne bješe izišlo. Mi krenusmo ka grobu teškim korakom, da pomažemo tijelo njegovo. O kako ljubismo tog čovjeka što nam život promijeni. On bješe naš Gospodin i naš kraj. Te ne reko smo ni riječi dok tužni hodismo. Kako je bez nade sve izgledalo. No kad stigo smo do groba njegova, vidjeli smo da stjena nješe odvaljena i da je grob otvoren. Nismo znali što da mislimo kada uđo smo i vidjeli smo da prazan bješe grob. Tad ugleda smo anđela, o ne bojte se reče, mjesto gdje Isus bješe prazno je. Pa zašto živog onda tražite među mrtvima? On nije više ovdje, uskrsnuo je. On je uskrsnuo, on živi, njegov grob je prazan. On je uskrsnuo, on živi i mi smo ga susreli. Isus, naš spasitelj, vječni život dade nam. On smrt pobjedi, jer on je život, put i istina, koji bijaše mrtav živi. Kraljevstvo vječno primi, on živi. On je uskrsnuo, on živi, njegov grob je prazan. On je uskrsnuo, on živi i mi smo ga susreli. Isus, naš spasitelj, vječni život dade nam. On smrt pobjedi, jer on je život, put i